Sve što ste željeli pitati, a niste znali kako. Svakog ponedjeljka u 21:15 o psihološkim temama. Vi to možete. Da, još jedan ponedjeljak navečer i još jednom imamo ove teme iz psihologije. Večeras smo, kao što smo već najavili u našem eteru i kao što smo već rekli na Facebook stranici Radio Sljemena, imamo rezultate jednog jako zanimljivog istraživanja i to nam je večerašnja tema. Istraživanje o zdravstvenom ponašanju učenika, međunarodno istraživanje koje se provodi u suradnji sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom u više od 40 zemalja i regija Europe i svijeta, uključujući i Lijepu našu. Ta Lijepa naša je ujedno, čini se, i pijana naša, jer po ovim rezultatima naši mladi, to jest maloljetnici, prednjače u Europi što se tiče opijanja. Ovom temom ćemo se pozabaviti uz vaše komentare, uz našu stručnjakinju. S nama je Ela Selak-Bagarić, magistra psihologije, koja nam stiže iz Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, kao što rekoh, imamo jednu vruću temu. Naši slušatelji su puno danas tijekom večeri komentirali, tako da imamo i njihove komentare za proći, ali idemo prvo vidjeti koji su to rezultati istraživanja, da se prvo tih brojeva uhvatimo. 8% dječaka i 3% djevojčica prvo pijanstvo doživjelo je s 11 godina. To je zbilja rano. Čini li se i vama da se ta granica iz godine u godinu sve više smanjuje, to je da to počinje sve ranije? Ja bih rekla da je to činjenica, ne samo kod ovisnosti o alkoholu, već i kod drugih poteškoća kod djece, pogotovo iz perspektive nekakve ovisnosti koju primjećujemo, i to da se uključuju u više rizičnih ponašanja sve ranije i ranije. Imamo li možda neke razloge ili uzroke u čemu to možemo pripisati? Mi kada gledamo u Poliklinici i drugi stručnjaci koji rade sa djecom i mladima, ono što apsolutno ne možemo zanemariti je utjecaj okoline, utjecaj društva i vrijednosti i poruka koje djeca zapravo primaju iz svoje okoline. Mi ne možemo zanemariti činjenicu da zapravo danas djeca odrastaju poprilično drugačije nego što smo vi i ja, i njihovi roditelji, bake i djedovi. I zapravo mi danas imamo jednu kulturu koja i veliča alkohol, cigarete, možemo vidjeti zapravo i reklame u filmovima, a mnogi heroji će, kada nazdravljaju svako slavlje, zapravo i počinje završava sa nekakvom čašom. Ono što je jako bitno je znati da djeca uče i po modelu iz onoga što vide, i tu je zapravo leži naša odgovornost, odnosno odgovornost njihove okoline, roditelja, odraslih, profesora, da nadjačamo taj jedan loši utjecaj i da ne dopustimo da nam i mediji i nekakva šira kultura odgajaju djecu, što znači da je iznimno bitno. Koliko god u adolescenciji i u predadolescenciji raste utjecaj vršnjaka i djeca se sve više okreću socijalnim odnosima sa drugom djecom, sa drugim adolescentima, upravo ovo je razdoblje kada najviše trebaju svoje roditelje, kada najviše trebaju obitelj i bake i djedove koji će zapravo biti tu, razumjeti da je ovo jedna druga generacija, da postoje velike razlike, ali zapravo to djeci dati jednu drugu perspektivu i dati jednu mogućnost kritičkog razmišljanja, da zapravo razmisle što rade sebi i koje posljedice mogu imati, čemu naravno da djeca adolescenti ne razmišljaju. Odrednica adolescencije je da razmišljaju danas do sutra. I vi i ja smo, to je nešto što je razvojno uvjetovano. I upravo zato trebaju odrasle koji će ih usmjeriti u tome, ne grubo, ne sa zabranama. Mislim da svaki roditelj zna da zabrana obično vodi u ovo jednu drugu krajnost, jer adolescent će baš će mu to zamirišati, htjeće nešto probati, ali jedan otvoren razgovor i upozoravanje djece na to što se može dogoditi, a da nije nužno nešto što oni žele, na sve ove negativne posljedice, pa na kraju i ovisnost, je nešto što se mora događati u jednom obiteljskom domu, ne samo u obiteljskom domu, već i u školskom okruženju. Dakle, svi mi koji okružujemo tu djecu smo odgovorni, nismo amnestirani od odgovornosti, da im pomognemo odrastati danas kada doista puno toga je drugačije. Spomenuli ste u jednom trenutku zabrana ne vodi nikud, to su istraživanja pokazala, to je praksa pokazala. Kada damo zabranu, onda djeca najčešće skoče raditi upravo to, baš zato jer su dobili zabranu, ali jedno roditeljsko pitanje vrlo logično onda
onda u tom trenutku kad stručnjaci kažu nemojte zabranjivati djeci je, a što onda da radimo? Mislim da mi vam jako često iz kliničke prakse i ja i kolege kažemo zapravo ne odgaja se 12-godišnjaka i 11-godišnjaka. Dijete se odgaja vremenom i posvećenošću od prvog dana života. Što znači da će to itekako biti pod utjecajem jednog dobrog odnosa i mame i tate, što iziskuje vrijeme. Mi isto tako znamo koliko su roditelji danas opterećeni, ne rade samo jedan posao, rade dva posla, imaju niz briga i oko egzistencije i drugih problema koji su danas činjenično dio naših života. Isto tako istraživanja pokazuju da roditelji danas provedu 10 minuta kvalitetnog vremena sa djecom. To je iznimno malo i naravno da dnevno 10 minuta. Što znači da je to 10 minuta kada će razgovarati. Očevi čak kod djeca adolescentne dobi i manje od tih 10 minuta provedu u razgovore nakon kvalitetnom vremenu, da nije razvažanje iz škole na trening i tako dalje. Samo ću se ubaciti kad kažemo 10 minuta dnevno, neki roditelji će pomisliti ma nema šanse, to je sigurno je više minuta, više sati u pitanju, neko je tu putem nešto pogriješio, ali samo treba nadodati da trenutak kad je dijete doma i roditelj mu da, zabavi se nekom serijom ili mobitelom dok ja radim ručak i međusobno ne razgovaramo, to nije kvalitetno vrijeme. Zato jesmo došli do te brojke od 10 minuta dnevno. Ja sam znala vidjeti, svi primijete. Tako, ali kad imamo malo dijete, ne znam jeste primijetili kada prošećete parkom. Park je apsolutno jedno idealno mjesto za provesti vrijeme sa djetetom, ali ja ne mogu ne primijetiti da mnogi roditelji provedu to vrijeme na mobitelu i onda kada prolazim kad im na posao ili kad sam ja u parku i kada vidim da dijete se okreće na penjalici nekakvoj ili na ljuljački ili na toboganu i gleda di su mama i tata, zapravo ne nailazi na njihov pogled. Oni gledaju u mobitel. To nije kvalitetno vrijeme sa djetetom. Dakle, nije ideja čuvati dijete da se nešto loše ne dogodi, već dijete treba taj pogled, dijete treba podršku, dijete treba osmijeh roditelja, dijete treba i dijete treba i zabranu. Dakle, o takvih 10 minuta govorimo. 10 minuta kada će roditelj izdržati i bunt adolescenta, izdržati ga, pričekati neki dobar trenutak i onda sjesti sa djetetom i razgovarati ne o tome što je bilo u školi, koliko je dobilo. Mi svi premalo djecu pitamo kako su. Da. To je činjenica. I svi govorimo o tome kakva su djeca, a ne govorimo o tome kako su naša djeca. I to je, čini mi se, ne pitamo ni jedne druge kako smo, pitamo kako si, pa odgovorimo dobro mi na poslu, napravio sam to i to, dobio novo dijete. Da jako malo zapravo govorimo o svojim emocijama. Apsolutno. Upravo nam je zato to večeras tema kako su naši osnovnoškolci, kako su naši srednjoškolci. Time se večeras bavimo, pogotovo zato jer imamo rezultate ovog najnovijeg istraživanja koje se bavilo zdravstvenim ponašanjem učenika. Vraćamo se ne samo na tu temu, već i na vaše komentare koji su pristizali tijekom večeri, ali nakon glazbenog predaha. 21 sat je 23 su minute. Driving on the lawn, sleeping on the roof, drinking all the alcohol. All the kids from school will be naked in the pool, while our parents are on Fire Island, cranking up the tunes till the windows break, feeding chocolate to the dog, jumping on the couch till the feathers all come out, while our parents are on Fire Island. We're old enough by now to take care of each other. We don't need no babysitter, we don't need no father or mother. We're old enough by now, don't worry about a thing. Don't you remember last December when you went to Steamboat Springs?
take care of each other. We don't need no babysitter. We don't need no father or mother. We're old enough by now. Don't worry about a thing. Don't you remember last December when you went to Steamboat Springs? Driving on the lawn, sleeping on the roof, drinking all the alcohol. All the kids from school will be naked in the pool while our parents are on Fire Island. 21 sata 26 minuta, vi slušate emisiju Vi to možete. Psihologinja Ela Selak-Bagarić iz Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba je večeras s nama upravo na temu jednog istraživanja provedenom o zdravstvenom ponašanju učenika koje je pokazalo da Hrvatska prednjači po pitanju opijanja mladih. Nažalost, nije to nova informacija, već smo nekoliko puta gledajući rezultate istraživanja otkrili upravo to. Također, uz činjenicu da se sa 11 godina prvi put opije 8% dječaka i 3% djevojčica, ono što se pokazalo ovim istraživanjem je da među 15-godišnjacima svakodnevno alkoholna pića konzumira 4% dječaka i gotovo 1% djevojčica. Ponavljam, još jednom govorimo o svakodnevnoj konzumaciji alkoholnih pića. I sada se prebacujemo na vaše komentare koji su stizali tijekom večeri. Za početak, slušateljica Slobodanka kaže: nažalost, mladi sve više piju i pokazatelji govore da se dobna granica pomiče kod djece, a Hrvatska je skočila među prvima u svijetu. Ono što se nameće kao pitanje je što je to u našoj kulturi da uvijek Hrvatska ima takve rezultate kad je u pitanju opijanje mladih. Zašto smo tu uvijek među prvim mjestima? Mislim da je to zapravo jedan sklop i splet okolnosti u kojima se danas živi. Ja ću opet podsjetiti da su velike razlike kako se nekada odrastalo uz jednu veću podršku obitelji. Danas su roditelji uglavnom jedan i drugi na poslu, nema baka i djedova koji će pomoći zapravo i biti podrška u roditeljstvu i djece jako lako skliznuti iz jedne potrebe koja nije zadovoljena i pokušati zadovoljiti s jednom lažnom potrebom, što ovisnost zapravo i je. Jedna lažna potreba koja zapravo predstavlja bijeg od onog što im doista treba. Adolescenti, svaki roditelj koji ima adolescenta zna koliko se burno trude odgurnuti roditelji, imaju potrebu biti samostalni, identificirati se kao posebne osobe, ali zapravo svi stručnjaci će reći da je to doista vrijeme kada trebaju roditelje. Kada imamo okolnosti u kojima se nažalost nalazi Hrvatska i brojne druge države, kada djeca imaju sve manje naše pažnje, onda svi problemi nekako se i više na ovakvim stvarima vide. Ja bi samo upozorila da je jako često nažalost alkohol samo i posljedica nekih drugih problema koje djeca imaju i emocionalnih poteškoća koje će onda pokušati kroz tu jednu lažnu potrebu zadovoljiti, odnosno kompenzirati nešto što im zapravo treba. Mi svi znamo da je povezana i depresivnost i anksioznost zapravo sa konzumacijom alkohola kako kod odraslih tako i kod djece. Sad kad u takvoj situaciji dijete niko ne dočeka na način da će prepoznati vrlo rano probleme koje ima, dijete će tražiti, adolescent će tražiti neka svoja rješenja kako da se osjeća bolje. Alkohol i druga sredstva ovisnosti zapravo to učine vrlo kratko, a nakon toga jako često i pogoršaju emocionalno stanje djeteta, pa onda se to odražava na sve druge aspekte, i na socijalno funkcioniranje, i na školsko funkcioniranje, i na obiteljsko funkcioniranje. Mogu se javiti zapravo vrlo ozbiljne poteškoće i problematično ponašanje, nažalost i suicid koji znamo koliko je rizično razdoblje adolescencije i za suicidalne ideacije, i za nekakva parasuicidalna ponašanja, i za samoozljeđivanje. Dakle, to su sve stvari koje mi kliničari kada dobijemo adolescenta sa ovako opisanim poteškoćama u jednoj običnoj anamnezi moramo ispitati. To je toliko
često. Ljudi jako često koji nisu iz naše struke misle da je depresija, da je samoozljeđivanje kod djece rijetko. Nažalost je jako učestalo do te razine da mi svi koji radimo izravno sa djecom svaki dan u jednoj u općoj anamnezi ispitamo dijete i djeca su obično kad pitate otvoreno i izravno vam onda i kažu da se jako često čine nešto nažao. Mislim da to je jedna poruka i mi jako često savjetujemo roditelje, pitajte otvoreno. Neće, ljudi se boje, imaju nekakve mitove u koje vjeruju na način da ako spomenu suicid da će dijete postati suicidalno. Naravno da neće. I neće se početi samoozljeđivati zato što je to neko spomenuo. Ali ako djetetu damo perspektivu da to nije rješenje, ali ga pitamo otvoreno i pokažemo da smo tu za njega i da razumijemo da to druga djeca rade, da to nekad djeca imaju potrebu činiti, da smo tu za njih, a onda je velika šansa da će nam to djeca i reći i otvoriti nam se, to nam je put da im pomognemo. Znači, otvorena pitanja, otvorena komunikacija, na to potičemo roditelje. I pažnja. Moramo biti to. Spomenuli ste depresivnost, na to ćemo se vratiti jer upravo je ovo svjetsko istraživanje pokazalo da postoji porast depresivne djece u Hrvatskoj, tako da ćemo se na to definitivno vratiti, ali prije toga da još završimo ovu temu alkohola i komentare naših slušatelja. Puno je komentara stiglo vezano za to da slušatelji misle da definitivno mladi danas prekomjerno piju i da prerano piju, ali zanimljiv mi je bio i komentar jedne slušateljice koja nas je nazvala i iskomentirala da misli da nije u redu kad mladi mogu neometano kupiti alkohol, bez obzira na to što ne pokažu osobno. Apsolutno. To je kulturni moment. To je taj kulturni moment, ali to je pitanje odgovornosti odraslih osoba, od koje mi jako često bježimo. Djeca ne smiju kupovati ni cigarete. To je vrlo jasno naznačeno i određeno zakonom i to je kršenje zakona od strane odraslih koje treba biti sankcionirano. Dakle, to je, ja znam i kada razgovaram sa djecom i kad kolege razgovaram, nije im nikakav problem doći ni do alkohola, ni do cigarete, pa onda nije im problem ni sakriti, jel kasnije, a roditelji ako nisu prisutni neće najčešće ni primijetiti dok ne dođe do 5 do 12 ili 12 i 5, jel ne dođe do problema od danas do sutra, ali apsolutno slušateljica u pravu i to je nešto što se treba puno ozbiljnije sankcionirati i ne možemo gledati zaradu preko leđa djece. To je naša odgovornost. Slušateljica Tanja nam je pisala: ajde molim vas, ne događa se ništa čega nije bilo prije osim interneta, pa su svi i sve na izvolte. Je li internet odigrao ulogu u povećanju broja alkohola? Mediji su sasvim sigurno, kao i kod ostalih rizičnih ponašanja, odigrali i igraju veliku ulogu u smislu veličanja heroja. Gledala sam negdje u Srbiji je jedan mali gradić stavio billboarde sa odlikašima te godine, djecom koja su postigla nekakve iznimne rezultate, dakle billboardi, veliki plakati su osvanuli u gradu. Ja ne znam koje heroje naša djeca imaju zapravo i što im se nudi kao nekakav uspjeh. Kad dijete vidi ko se u medijima prezentira kao neko uspješan, onda sasvim sigurno da ima težak put izboriti se i ne pokušati ovakve stvari koje se nude kao nešto što je poželjno, a to apsolutno jesu i alkohol i cigarete. Prema tome, to je opet naša odgovornost i odgovornost odraslih koje heroje i koje vrijednosti djeci danas nudimo. A isto tako, opet ne smijemo zaboraviti, je teško biti danas roditelj u sve obaveze, ali teško i djeci ne past pod utjecaj svega. Današnje generacije su pod velikim povećalom, nemaju slike s maturalca koji se trebaju razviti u nekakvom fotostudiju, imaju Instagram, imaju Snapchat, imaju 1000 poligona gdje se vidi svaki njihov korak i svaki njihov propust. Mm-hmm. I ne oprašta im se puno toga. Kada dijete danas napravi neku glupost koju ruku na srce svaki adolescent u većoj ili manjoj mjeri napravio, stare generacije su, to bi se zaboravilo nakon mjesec, 2, 3, ako su napravili nešto što nije bilo najpametnije u tom trenu. Danas djeca imaju trajni trag na internetu o tome. Ovdje je to svima dostupno. Svima je dostupno, tako da ne smijemo zanemariti doista da ovim generacijama teže. Da ne bi bilo ikakve zabune na to što je slušateljica mislila, mi smo i priupitali kako to mislite da internet utječe na mlade i odgovara naša slušateljica Tanja točno onako kako
kako ih roditelji i učitelji nauče odgovorno i kritički razmišljati. Jesu, promijenila su se vremena i tehnologija, ali ne i djeca. Tehnologija jest dio njihovih života, ali ih definitivno ne određuje u onoj mjeri u kojoj se to čini odraslima. Paralela za to je generacija odrasla bez TV-a i radija i njihova djeca. To je jedna divna poruka i profesorica Buljan Flander jako često zna reći u svojim medijskim istupima mi doista ne znamo o suvremenim tehnologijama onoliko koliko djeca znaju, ali znamo puno više o životu. I to je ta važnost roditelja i odraslih i okoline u životima djece. Da, bitne su im suvremene tehnologije, ali mislim da im je najbitnije imati nekog kome je stalo do njih, ko će im doista pokazati neki pravi put, a i kada nešto zeznu, biti tu za njih i pomoći. Stalno vraćate lopticu na teren roditelja da podsjetite koja je njihova odgovornost. Svih odraslih. I odraslih, da. I profesora. Svako ko okružuje djecu i osoba koje prodaju alkohol i cigarete. Zato što, znate zašto? Kolegica ste. Mi jako puno očekujemo od djece. Ja radim svaki dan sa djecom. Roditelji znaju i meni i kolegama nekad zamjerati gdje su prava odraslih. Ne mogu prava odraslih biti ispred prava djece. Mi nemamo jednak stupanj ni zrelosti, ne možemo biti u istoj poziciji i moramo preuzeti svoju odgovornost u tome da djeca jako često odrastaju bez nas, bez naše prisutnosti i onda imamo posljedice koje imamo. Da. Dakle, ono što je činjenica da svako dijete treba odraslu osobu koja će ga voditi kroz život. Pročitala sam nedavno zanimljiv i dobar citat koji jako dobro oslikava i potpisuje ovo što ste upravo rekli. Budite vašem djetetu ona osoba koja je vama trebala dok ste bili dijete. To možda sažima. To znači ako hoćemo odgovornu djecu, mi moramo biti odgovorni. Imamo još 2 slušatelja čije poruke ćemo obraditi, ali nakon kratkog glazbenog predaha ostanite s nama. Zašto te tražim? Jesi li njen? Uvijek ostanem. Ti uvijek nestaneš. Sve dobro je, sve kao prije, al ne može, moje srce nije. Sve dobro je, trago bi u tragu jedne istine u nekom drugom gradu. Dolazim sutra, samo zbog nas, možda drugo sve, sve uvijek propadne. Koliko želim, koliko znam, ja sam sigurna. Koliko si siguran, sve dobro je, sve kao prije, al ne može, moje srce nije. Sve dobro je, trago bi u tragu jedne istine u nekom drugom gradu.
frajer pjeva, sve dobro je, ali nažalost što se tiče mentalnog zdravlja srednjoškolaca, a i osnovnoškolaca, nije baš sve dobro, bar ako je suditi po zadnjem istraživanju o zdravstvenom ponašanju učenika koje je provedeno na svjetskoj razini, a pokazalo je da Hrvatska nažalost prednjači po pitanju ranog i prekomjernog opijanja mladih. Između ostalog pisao nam je i slušatelj Robert, kaže: u moje doba bila je furka uhvatiti curu ili dečka, danas se hvataju flaše ili jointa. Nedavno sam izašao iz noćne smjene u 6 ujutro, a na tramvajskoj stanici 15-godišnjakinja bljuje, a frendica joj se smije. Sad ajmo se uhvatiti ovog zadnjeg što je napisao Robert, frendica joj se smije. Što zapravo znači ta vršnjačka podrška u toj dobi i za ovakve stvari? Djeci apsolutno u adolescenciji prihvaćenost od vršnjaka sasvim sigurno znači jako puno i za njihovo mentalno zdravlje. To je potreba svake osobe, pa tako i adolescenta, a onda naravno da je jako bitno i kakav je utjecaj te okoline. Nažalost, svjedočili smo svi iz medija i sigurno iz svoje okoline onakvim i tragičnim događajima, zato što djeca nemaju činjenično razvojno se ne mogu nositi s mogućim posljedicama toga što se može dogoditi kada usred zime neko dijete ima jednu takvu reakciju i dogodi se tragedija. I zato je jako bitno i da se u školama u jednoj pozitivnoj školskoj klimi potiče uloga vršnjaka promatrača i uloga vršnjačke pomoći, ne samo u kući, već zapravo i u školi, naučiti djecu što napraviti u takvoj situaciji. Kada uspijemo, kada jedno dijete odreagira i kaže meni ovo nije ok, veća je šansa da će se još neko dijete, još neki adolescent njemu priključiti. To je ovo što je slušateljica bila komentirala, jedno kritičko mišljenje. Mm-hmm. Ali to je nešto što se ne daje djeci samo u obitelji, već i u ovim većim zajednicama gdje oni pripadaju jednom kolektivnu. I mi djecu šaljemo u školu da uče, ali jako puno toga imaju priliku naučiti i o životu, i o postupanjima i o odgovornosti, i zato je jako bitno da škola ne bude samo obrazovna institucija, već da doista djecu stručnjaci tamo i profesori, nastavnici odgajaju. Ovo su teme i ovisnosti i reakcije u ovakvim situacijama, nešto što treba biti svakodnevno tema kada imate mladu osobu ispred sebe. Naravno da ovo nije primjereno, naravno da se dogodi puno strašnije stvari, da dijete ostane samo na cesti u takvoj situaciji, ali ja opet moram vratiti na odgovornost nas odraslih, da su to stvari koje djeca uče. Da, mislim kad samo zamislimo taj prizor 6 sati ujutro, 15-godišnjakinja, evo citiram još jednom slušatelja, bljuje, a frendica joj se smije, ma teško uopće to i zamisliti kako to izgleda. To je jedan degradirajući prizor, mogli bismo reći, ali vrlo opasan. Da, vrlo opasan. I opet ćemo imati i ove godine Norijadu i opet ćemo vidjeti puno primjera ispumpavanja želuca i to je ovo što ste iskomentirali. Zapravo djeca nisu svjesna svih posljedica svog ponašanja, zato je ta edukacija. Tako je, ali nećemo ni naučiti ako krenemo pričati o tome sa 12 godina. Odnos i odgoj kreće od prvog dana života djeteta, prisutnosti, brige, njege, strpljenja, neprospavanih noći i sasvim sigurno da nema kompenzacije za to. Neko ko se krene baviti djecom i ovakvim temama u 12. godini je definitivno, mi tu skupljamo plodove onog što smo u roditeljstvu i u odgoju napravili. Roditelj koji ima dobar odnos sa djetetom će imati i dijete koje će mu doći i reći mama, ja sam nešto loše napravio, ili mama, u mom društvu svi rade nešto što se meni čini da nije ok, šta ti misliš? Ali to je odnos koji se gradi, nije nešto što nastaje preko noći. Možda je sad neko od pitanja koje se može nametnuti roditeljima koji nas slušaju, ako je s 11 godina možda čak prekasno otvoriti temu alkohola, ako je suditi po tome koje je stanje u Hrvatskoj, za neke očito je prekasno. S koliko onda godina bi roditelj možda mogao ili trebao sam potaknuti tu temu ako je dijete već samo ne potiče? Ovo što ste vi istaknuli je iznimno važno, znači što god da dijete donese na stol treba prihvatiti i tu temu otvoriti, ali ako dijete samo ne dolazi s time, ima li možda tu ikakva smjernica? Isto kao kada roditelji znaju pitati o nasilnim sadržajima, mi dajemo kontekst i konotaciju svemu što dijete okružuje. Mislim, i Biblija je nasilna, i crtići su nasilni, Maša i Medo je
je nasilan ako ćemo tako gledati crtić, ali je roditelj tu koji će reći mislim da ovo nije ok i razgovarati s djetetom što ti misliš o tome. Dakle, moramo se baviti s djecom i komentirati stvari koje djeca vide, kao što ih i mi vidimo i pojašnjavati. Dakle, nema onog pravog vremena kada se s djetetom treba pričati, ali kad se dogodi nešto u okolini, postoji obiteljski stol za kojim će se o tome diskutirati. Kada dijete dođe i priča da se nešto loše desilo u školi, roditelj tu ima idealnu priliku vidjeti kako dijete razmišlja, šta misli, upozoriti ga na nekakve posljedice takvih ponašanja, ali to je svaki posao svaki dan, ne ciklički i definitivno nije jedan razgovor, pitanje je povjerenja koji roditelj poklanja djetetu kada odlazi na nekakav izlet i sasvim sigurno ne samo i roditelji, već i škole trebaju razgovarati o ovakvim temama prije nego što dođe do samog događaja. Tako doista nema idealnog vremena. Odgoj se događa u trenutku. Slušateljica Jelena je prije nekoliko minuta postavila pitanje piju li mladi danas više nego ikad prije, recimo prije 10, 20, 30, 50 godina. Evo ovo zadnje istraživanje o zdravstvenom ponašanju učenika u originalnom naslovu Health Behavior in School Aged Children je pokazalo da mladi iz generacije u generaciju piju puno više i puno prije, dakle velika je razlika sad i prije 50 godina. Ono što je još ovo istraživanje pokazalo vezano je uz depresiju i potištenost. Naime, uz sve izazove u školi, kod kuće i među prijateljima, današnji se tinejdžeri nerijetko bore i s depresijom. Čak 15% djevojaka i više od 5% mladića od 15 godina u Hrvatskoj približno svaki dan se osjeća potišteno. Kako to komentirate? Da, to je doista jedan jako ozbiljan podatak. Mislim da je bitno istaknuti da depresija nije samo jedno loše raspoloženje i nekakva povremena potištenost, kada simptomi nekakvog povlačenja, bezvoljnosti, gubitka energije, gubitka volje, djeca to jako često opisuju kao osjećaj dosade, zaramljenosti. Kada traje više od 2 tjedna, to je nešto što ne možemo govoriti da je faza i da je samo trenutni osjećaj, već je nešto na što se treba reagirati. Doista postoji mogućnost da je riječ o depresiji. Depresija je bolest, depresija je jedan ozbiljan poremećaj. Sad, adolescencija sama po sebi razvojno je zahtjevna i definitivno dolazi do jedne neravnoteže i promjena raspoloženja kod mladih iz kojih se sami nekako izvuku, stabiliziraju. Mi govorimo o otpornosti djece i na stres i na izazove s kojima se danas suočavaju. Danas je doista jako teško djeci, razmišljaju i o već upisu od 1. razreda srednje škole upisu na fakultet. Naša kultura veliča izvrsnost. Nije dovoljno biti dovoljno dobar, moraju biti najbolji, moraju imati super ocjene da bi upisali fakultet i to je nekako postavljeno kao cilj. Nije dovoljno biti ni vrlo dobar. Nije dovoljno biti ni vrlo dobar, onda ideš psihologu da vidiš što nije s tobom u redu. Nažalost, doista imaju jedan veliki stres na leđima i odgovornost koju nose i većina djece to shvati jako ozbiljno u sport. Imaju doista puno djece s kojom mi u poliklinici radimo, ima jedan, mi to zovemo menadžerski raspored. I kad dijete zapravo sklizne, kada nema mogućnosti samo se nositi sa svim tim izazovima i stresom, pogotovo ako ima nekakve genetske predispozicije, odnosno uvjete da može razviti jedan depresivni poremećaj, dijete u visokom riziku. Nažalost, to su simptomi koji traju 1-2. Dakle, nije riječ o kratkoj jednoj epizodi i važno je naglasiti da tu nije dovoljna samo podrška roditelja, tu doista je potrebna jedna velika ozbiljnost i apsolutno potražiti i pomoć stručnjaka. Nažalost, u Hrvatskoj mi se čini da još uvijek se smatra sramotnim potražiti pomoć kada je u pitanju mentalno zdravlje, ne samo kod djece, ne samo kod mladih, već i kod odraslih. Postoji jedna stigma koja je ljudima teret da bi potražili pomoć. Mi jako često znamo kao stručnjaci kad sjedemo s roditeljima reći postoje situacije u kojima i kada je somatska bolest u pitanju, kad se dijete, padne s bicikla pa se ogrebe, ako je to nekakva mala rana, to dijete će zacijeliti, koljeno ili laka će zacijeliti, nije potrebno potražiti pomoć, voditi dijete u hitnu, pomoći će mama i flasteri, nekakva dezinfekcija te rane, ali ako dijete slomi ruku,
Sumnjam da ima roditelja koji će reći ajde ostavi da ti to samo tako zarasti. I to isto tako i sa emocionalnim planom i sa jednim mentalnim zdravljem. Tako da nam svima kolektivno fali jedne zdravstvene higijene, odnosno znanja o postupanju, što napraviti kada se mi ili neko iz naše okoline osjeća loše. Evo ja i sada pozivam roditelje, to doista kada je riječ o depresiji, kada je riječ o anksioznosti i bilo kakvim teškoćama emocionalnim kod djece, nije nužno da je tu riječ o propustu roditelja. Roditelji se jako često boje i pitaju što sam napravio krivo. Nekada doista nije pitanje okolišnih čimbenika, ali je nužna pomoć što prije. Na svu sreću nekad se i sami oboljeli aktiviraju i žele rušiti tu stigmu i znam da je postojao, čak ne nedavno, ima već nekoliko godina tome, postojao mali stripić, napravili su ga oboljeli i pokazali su kako nekad depresivnim osobama okolina kaže ma raspoloži se, ma nije ti ništa, ma odi prošetaj. I onda su napravili paralelu sa nekim bolestima i napisali zamislite da neko osobi s dijabetesom kaže raspoloži se, porašće ti ili pašće ti šećer od toga što si se malo raspoložio ili prošetao. To nikad ne bismo rekli, ali zato mislimo da depresivnima možemo to reći. To jako često i adolescenti istaknu da im ide na živce od nas odrasli kad kažemo bit će sve ok i potapšemo dijete po ramenu, jako često to čuju kao da ih se ne razumije, da ih se ne vidi i da im se ne vjeruje, što je zapravo jedan osjećaj usamljenosti i nerazumijevanja je nešto što svakoj osobi jako teško padne, naravno i razvojno još teže djetetu ili adolescentu, ali poruke kao slušam te, želim te razumjeti, želim te čuti i želim s tobom naći rješenje i naći ti pomoć, sasvim sigurno je pravi put. Kratki glazbeni predah pa se vraćamo. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV? Dialing for dollars is trying to find me. I wait for delivery each day until 3. So oh Lord, won't you buy me a color TV? Won't you buy me a night on the town? I'm counting on you, Lord. Please don't let me down. Prove that you love me and buy the next round. Oh Lord, won't you buy me a night on the town? Won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Možda ne kupe Mercedes-Benz, ali zato, nažalost, alkohol vrlo lako i vrlo jednostavno naši mladi kupe, a čini se da to rade sve prije i sve češće. Uz to, zadnje istraživanje o zdravstvenom ponašanju učenika je pokazalo da ih sve više boluje od depresije, to jest sve je veći broj onih koji se svaki dan osjećaju potišteno. Da budemo konkretni, 15% djevojaka i više od 5% mladića. Govorimo o 15-godišnjacima. Također, na svakodnevnu glavobolju se požalilo 10% djevojaka i 3% mladića. Da, kada je riječ o somatskim bolestima uvijek je jako bitno isključiti te faktore u smislu odlaska liječniku i svakako trebamo vidjeti da li liječimo emocionalno stanje ili nešto drugo. Tako da mi uvijek kada nam dođu roditelji s djecom uključimo i neuropedijatra ili pošaljemo dalje dijete na obradu ako se zapravo ustanovi da je pitanje emocionalnih poteškoća, što nije rijetko, onda dijete ostaje u tretmanu. Gotovo kod male djece somatizacija, odnosno tjelesno osjećanje stresa i poteškoća o kojima večeras pričamo je učestalo. Nekada je to pitanje samopažnje. Ja sam znala vidjeti male curice, drže se za glave, govorio je kako me boli trbuh, a doista djeca osjećaju, roditelji znaju reći ima laže, neće ići u školu, dijete doista može imati bolove i u trbuhu, imati glavobolju i bolove u leđima. Dakle, to doista jesu prisutni
simptomi, ali pokazuju zapravo kako se dijete neučinkovito nosi sa stresom. Nema razvijene nekakve dobre adaptivne metode nošenja sa svim izazovima koji ih čekaju, što doista jako često vidimo. I kod djece koja nemaju nekakve ozbiljne poteškoće. Većina ih doživi neki stres, jako često to vezano uz školski uspjeh i uz ispite. Često vidimo u praksi da djeca imaju teškoće i sa spavanjem, jer ruminiraju, vrte u glavi šta je sutra čeka, hoće li uspješno riješiti test, onda to jako često dovede i do drugih poteškoća u smislu teškoća koncentracije i pažnje, i onda roditelji znaju to onako lijepo opisati, da dijete dođe na ispit i ne zna pokazati ni ono što je naučilo. Jednostavno dođe do jedne blokade, to doživi i studenti. Jel? Svako kada je pod nekakvim stresom, to pokazuje zapravo naše mogućnosti nošenja sa stresom. To su stvari koje psiholog može pomoći djetetu kroz nekakve vježbe zapravo i tretman, naučiti kako se lakše može nositi sa izazovima, ali kada je dijete konstantno izloženo tome, kada nije pitanje, ne znam, jednomjesečno jako zahtjevnog ispita iz matematike, već svakodnevno taj stres se akumulira, on se slaže i zapravo je temelj za mogućnosti razvoja nekakvih bolesti. Kada se to nakuplja, nekako ne rješava, da doista možemo imati anksioznu djecu i djecu koja se povlači i razvijaju ozbiljne depresivne simptome. Spomenuli ste onu rečenicu kao joj, neću moći ići u školu, pa ajmo za kraj se još jednom dotaknuti tog ganjanja izvrsnosti koje je tipično za ovo područje, pa tako i za Hrvatsku pogotovo. Sjećam se svog diplomskog, na svu sreću nije bio davno, pa mi je još svjež u glavi. Ja sam radila emocionalno stanje viših razreda osnovne škole i tada se pokazalo da djeca koja imaju ocjenu vrlo dobar, to jest 4, puno češće, puno više osjećaju anksioznost od onih koji imaju 5 ili 3 ili 2. Zato što su oni bliže toj petici nego ovi koji imaju 2 ili 3, pa stalno osjećaju da nešto ganjaju i teže nečem. I čak se pokazalo to kada smo gledali longitudinalno, dakle kroz godine kako se to mijenjalo, od trenutka kad je za srednju školu se počeo gledati uspjeh od 5. razreda, je porasla anksioznost od 5. razreda pa do 8. Prije je to bilo samo u 7. i 8. Čim se uvelo da se gleda od 5. razreda, odmah se i tu pojavila anksioznost. Evo, to je, Antonija, sjajan zaključak zapravo večerašnje naše teme. Ja bih samo dodala na to da djeci danas nije bitno samo to kakve ocjene imaju, što će upisati uz moderne tehnologije, važno je kako izgledaju i veliki pritisak svake fotografije koju će objaviti i kako će ispasti u društvu, jer to velika je vjerojatnost da to neko snima. Činjenica da danas djeca pod velikim pritiskom, a i mi smo ostalom odrasli pod velikim pritiskom niza izazova, i upravo zato je bitno vratiti se nekim vrijednostima i djecu odgajati nekim vrijednostima koji će im dati sigurnost. A to je da imaju zajednicu, da imaju nekog na kog se mogu osloniti, i kako mi kažemo roditeljima, djetetu ne treba savršen roditelj, treba mu dovoljno dobar roditelj je onaj koji je prisutan i kojem je stalo i koji kad pogriješi stane i kaže žao mi je, želim biti bolji, idući put ću voditi računa. Idemo to pokušati dati djeci, idemo da pokušati dati djeci priliku da je ok, da nekad i pogriješe i da ćemo im oprostiti, da imaju i dalje našu naklonost, da i dalje imaju mamu i tatu i okolinu i profesore, ali zapravo ganjati jednu savršenstvo je nešto što je doista put do ozbiljnih oboljenja. Dakle, idemo pokušati odgajati djecu da je u redu biti good enough, da je dovoljno biti dovoljno dobar i da imaju mamu i tatu koji će biti ovdje za njih, i profesore i okolinu kada imaju nekakav problem, da im se uvijek mogu obratiti. Hvala vam na svim praktičnim savjetima koje ste donijeli u emisiju i hvala na gostovanju. Hvala vam, laku noć. Bila je s nama psihologinja Ela Selak-Bagarić iz Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba, i možemo samo još jednom podcrtati i naglasiti njezine riječi, njezine rečenice. Odgovornost odraslih je iznimno važna ako želimo bolje sutra za našu djecu, a čak i ova današnja situacija, kraj štrajka, je pokazalo koliko zapravo odrasli upravljaju životima djece. Mi odrasli se dogovaramo, nešto pokušavamo složiti, neke planove, vidjeti neku dugoročnu perspektivu, a onda naše odluke su zapravo ono što će naša djeca morati živjeti. To treba imati na umu, ali naravno bez ikakve
nikakvog pritiska savršenosti, kao što smo evo i na samom kraju istaknuli, već čisto biti tu i pružiti dovoljno pažnje, dovoljno vremena djeci i to će biti i više nego dovoljno. Ovime smo stigli do kraja naše emisije Vi to možete. Uskoro nam počinje Kronika dana svakog trenutka. Hvala što ste bili s nama. Matej Trtolja je za tonski